28. Urinarne upale kod žena, postavila redakcija. Kako liječiti jedan od najneugodnijih ženskih zdravstvenih problema? Tema o kojoj se rijetko govori, a zaslužuje svoje mjesto u svakodnevnim razgovorima, svakako su urinarne tegobe. Upale urogenitalnog područja među ženama su u vrhu po učestalosti, a prvi korak u njihovom savlađivanju je prepoznavanje svih nijansi upalnih simptoma. Liječimo se same. Prema podacima, oko polovinu žena barem jednom u životu dobije urinarnu ili vaginalnu infekciju, oko 40% starijih žena ima preaktivan mjehur, a jedna od četiri žene nakon 40. godine života iskusi stresnu inkontinenciju, nemogućnost kontrolisanja mokraće. Uprkos tome, žene se srame i rijetko posjećuju ljekara, liječe se same, uvinim čajem ili vaginaletama, ublažavajući neugodu pri mokrenju, ne izlaze da izbjegnu ismijavanje kad im pobjegne, a mjesta bez toaleta zaobilaze u širokom luku. Naime, mokrenje bi, kada prerastemo dječje pelene, trebalo biti normalna samodisciplina i moralo bi se znati svoje mjesto i vrijeme. No, urogenitalno žensko zdravlje rijetko je kada tako crno-bijelo. Zapravo, prije riječ o 50 nijansi žute. Kapacitet mokraćnog mjehura. Ukratko, urin je otpad koji nastaje u bubrezima filtracijom krvi i eliminacijom nepotrebnih produkata metabolizma, vode i soli. Kada bubrez izluče dovoljno nakupljene tekućine putem mokraćovoda u mjehur, osjećamo da je naš rezervoar pun, pa stanemo u red za toalet. Dok strpljivo čekamo da sjednemo na šolju, urinarni sfinkter, mišić na dnu mokraćnog mjehura, spriječava da tekućina iscuri prije vremena. Kada se ispune uslovi da se prepustimo maloj ekstazi, taj se mišić opušta, puštajući mokraću da proteče kroz mokraćnu cijev. Koliko ćemo puta u danu posjetiti toalet zavisi od kapaciteta našeg mokraćnog mjehura, na koji utiče mnogo faktora kao što su dob i visina, a kod žena i broj porođaja prirodnim putem. Primjer, osoba visoka 1,60 m ima manji mjehur od one visoke preko 1,80 m. Kada je riječ o starosti, žena od 30 godina bez problema može zadržati oko pola litra urina, a starenjem se, na primjer u 80. godini, taj kapacitet u normalnim uslovima smanjuje na oko 300 ml. Ako osjećate potrebu za mokranjem svakih sat vremena, to pokazuje koliko pijete tekućine i kofeinskih napitaka koji djeluju diuretički. Kada pijete nekoliko litara napitaka dnevno i često posjećujete toalet, to je normalno. Međutim, ako pijete samo 1 litar tekućine, a 10 puta dnevno za sobom puštate vodu u WC šolju, trebalo bi da se zabrinete.